Pa evo, skupili smo se. Tema koju sam dobio je svetost braka. Pa evo, kao prva napomena, nastojat ću ne podilaziti sa ovim što budem govorio, niti snižavati ono što spada na kršćansku zahtjevnost. Božja riječ ostaje uvijek ista i ne može nitko promijeniti, ni mi vjernici, ni svećenici, ni biskupi, ni kardinali, pa ni sam papa, a niti ova sinoda koja je u tijeku. Tako da, tko sam ja da mijenjam istinu? Božju. Tko sam ja da mijenjam objavu? To bi se trebalo postaviti pitanje, a ne tko sam ja da sudim. Jer normalno da nećemo suditi čovjeka, ali moramo znat prepoznat grijeh, moramo znat prepoznat gdje je zlo da bi se protiv toga mogli boriti. Zato je, kako kaže Sveto pismo, važno i potrebno iznositi istinu u ljubavi. Evo, ja sam to nastojao primjenjivati više puta, pa onda se dogodi da se vrlo brzo razluče stvari. Da oni kojima odgovara zovu me ponovno, oni kojima ne odgovara ne zovu me i tako smo riješili problem. Znači, ne treba onda glumiti nikome. Ovo izlaganje sam koncipirao na temelju ideje svetoga Augustina koji govori o izgradnji dva grada. I to sam primijenio na obitelj i brak. Dvije ljubavi pokreću prema svetom Augustinu, pokreću i grade ljudsku povijest. Imamo ljubav prema sebi koja vodi sve do preziranja Boga i koja rađa zemaljsku državu ili zemaljski grad. A s druge strane imamo ljubav prema Bogu koja vodi sve do preziranja sebe i gradi i radi nebesku državu, nebeski grad. To su, evo možemo reći, dvije glavne poluge i dvije glavne snage kojima je označena ljudska povijest i koji daju, evo, dinamiku toj povijesti. Tako i mi možemo izabrati jedan ili drugi tabor. Prva mogućnost je da se pobunimo. I to je ono što zovemo grijeh. To je ona prva ljubav, ljubav prema sebi. Grijehom se brak može deformirati, kako vrlo dobro znamo. Ljubav se može pretvoriti u hladnoću, a onda izroditi u mržnju i mjesto da živimo jedan skladan i lijep odnos u braku, živimo pakao na zemlji. Dakle, iz pobune dolazi, ona dolazi od nečega, dolazi od ove pretjerane ljubavi prema sebi, dakle od sebe ljublja. I to je nešto što je danas dio vremena u kojem živimo, mogli bi reći dio nekulture koju smo mi prožeti. Gađanje sebi se potiče i reklamira. Pa evo, koliko puta smo čuli reklamu, ti to zaslužuješ, dođeš u restoran, reću ti uživaj, to se uvriježilo zadnjih godina, prije to ne sjećam se da ti ko to govorio uživaj, rekao bi dobar tek, ali sad se kaže baš uživaj. I onda se događa da ljudi tako misle i konkretno da žene također tako misle i sebe stavljaju ispred svakog drugog u obitelji. Ti to zaslužuješ, moraš misliti na sebe, moraš sebe staviti u prvi plan. Onda dođeš prije muža i prije djece, što je po sebi neprirodno. Jer prirodno je da se roditelji, posebno majka, odriče da bi mogla dati djeci, da bi mogla odgojiti djecu i slično. Odriče se čak i od hrane, od vremena, od svega i živi za svoju djecu i svoju obitelj. A sad vidimo da je dovedena u pitanje majčinska ljubav. Najviše je dovedena u pitanje preko pobačaja. Jer se vidjelo da ako je ta pojava masovna kao što jest, onda se događa da bilo preko spirale, bilo preko pirule dan iza, bilo izravno preko pobačaja opipljivoga, da događa se da neka se djeca rode
u braku, a neka se ne rode. I oni koji su se rodili mogu se pitati, pitaju se zašto sam se baš ja rodio, kako to da nisam bio pobačen, a prije mene je moj brat bio pobačen, iza mene je moja sestra, i dakle, što se to dogodilo, zašto sam ja baš taj sretni. Ali svakako to baca sjenu i upitnik na majčinsku ljubav, koja se, evo, sad više ne podrazumijeva. I ovo stavljanje sebe ispred drugih u obitelji dovodi do devijantnog ponašanja u braku. Najveća devijacija je preljub. Sjetimo se samo, evo, možemo zamisliti, jer smo to imali priliku, ako ne izravno susresti, onda u svojoj obitelji, ili dakle, kod prijatelja, poznatih i slično, sjetimo se što sve preljub sa sobom donosi, koje gorke plodove. Izdaju, poniženje, gorčinu, podijeljenost, tugu, bijes, osvetoljubivost i redom. I više nije posrijedi samo fizički preljub ili virtualni preljub preko pornografije u kojeg upadaju muškarci, nego je u slučaju žene posebno važan emocionalni preljub. Da se s nekim drugim ko ti nije muž, da se više zbližiš, da si prisnija, da ti on veći prijatelj nego li tvoj vlastiti muž, da te u konačnici bolje i pozna. I to je onda vezano sa pažnjom, sa maštanjem i jasno sa osjećajima. I onda više nemaš cjelovito srce za svog muža, nego dijeliš to srce, daješ njemu jedan dio srca, ali drugi dio daješ nekome drugome ili nekima drugima. Sagriješiti se može i propustom. Kada se radi usredotočenosti na sebe, radi tog sebeljublja, zanemari i zaboravi na drugoga. I velika je muka, to znam susret kao svećenik, velika je muka podnositi neljubav u braku. Dakle, to muškarci ne mogu dokazati, ali mogu toga itekako biti svjesni. To osjećaju, nemaju žene samo intuiciju, nego i muškarci imaju, iako im je slabija, ali dakle, mislim da svatko normalan može prepoznat da li ga netko voli, posebno ako je to izabranica njegovog života, ili ne voli. Ili može prepoznat kad se smanjila ta ljubav, kad je prestala ta ljubav i da li se ta ljubav nastavila. I kad se ima taj doživljaj da nemaš više ljubavi od svoje žene, onda je to, dakle, velika muka. Sve imaš, sve izvanka funkcionira, ali nemaš ono najvažnije. Jednostavno znaš da ona više ne gaji iste osjećaje prema tebi, da joj nije stalo, da je odustala od tebe, da si joj odbojan, da te gleda sa predbacivanjem kao svoj promašaj životni, da ti se više ne divi nego te prezire, da te više ne poštuje, nego gleda svisoka kao manje vrijedna. I prema tebi nema više blagonaklono srce nego sudačko srce. To i s takvom ženom mora živjeti onda 20, 30 godina ili 40. I onda, jasno da neki mole Boga da se nešto dogodi, da i Bog digne prije ili što ja znam, da ona ode ili da se nešto dogodi, da jednostavno ta situacija postane neizdrživa. Treći oblik sebeljublja je manje očit, a to je ono što bi mogli nazvat nečednost. Jer je opće prihvaćeno ponašanje kao dobro i pohvalno. Znači, na koga se žena uređuje i kome se želi dopasti? Poslodavcu, klijentima, prolaznicima. Majka majke Terezije se uređivala svaki dan za svoga muža, pa su onda njena djeca i on, evo, priređivala šale tako da bi pomakli sat ranije i onda bi se ona pripremila, uredila prije vremena. I muž bi onda zakasnio, muž bi došao na vrijeme, ali ona bi bila prije vremena sređena. Evo, oni su znali i vidjeli su
dakle, da se to redovito događa i vidjeli su u tome jedan iskaz ljubavi njihove majke prema njenom mužu. Danas izgleda da se događa obrnuto. Žene se uređuju kad trebaju izaći vani, a ne paze na izgled u svojoj kući. Dakle, pitanje onda što ona želi pobuditi kod drugoga svojim izgledom. Da joj taj drugi kaže da je privlačna, da je seksi ili šta ja znam što. Sjećam se, jednom sam u životu bio u Americi kod jedne naše obitelji i ona je žena iz Splita i ona meni kaže, evo meni fali to da mi niko ne dobacuje na ulici kad prođem, kako si zgodna ili da zazviždi za menom ili se okrene za menom i slično. Evo, to je njoj falilo u Americi. Dakle, očito tu proradi jedna samodopadnost, jedna taština. Danas se to smatra komplimentima, da se nekome reče da je privlačna, da je izgleda seksi, da je super, wow i slično. Međutim, to su puki izgovori koji opravdavaju požudu. Iza toga se krije ništa drugo nego muška požuda, koja je malo omotana u celofan, ali ona se u biti svodi na to. Žena se tada trenutno stavlja u središte pozornosti, doživljava se važnom, jer ne prolazi neprimjećena, osjeća se moćno, jer je stavila muškarce koji je gledaju u podređeni položaj, a kod žena izaziva ljubomor. Štoviše, to i njezinom momku ili mužu često odgovara jer se on osjeća važan preko nje, kao kad se pokazuje sa bijesnim autom, luksuznom vilom ili skupocjenim satom. Zašto je bivši premijer imao kolekciju skupih satova, koliko 20-30, cijelo jedno bogatstvo, jer evo, to je simbol moći. Staviš sat i odmah daš do znanja ko si ti. Evo, neki muškarci to čine preko svoje žene. I ja znam jedan moj poznanik da je ostavio curu koja je bila super cura po svemu, ostavio je zato jer se nije znala izazovno oblačiti i onda, dakle, njegovi prijatelji mu nisu zavidjeli, nisu bili ljubomorni. I to je poremećaj u glavi i muškarca. Ženstveno se ne svodi na tjelesne obline. I vidimo oblačenje prozirno, kratko, utegnuto, ide baš za tim da se istaknu evo, anatomski dijelovi tijela. I onda ono što dođe u fokus pozornosti muškarca je baš to. Ženstvenost je puno više, ima svoju puno veću prepoznatljivost i ljepotu. Ženstvenost je i psihološka, i duševna, i duhovna. I to je nešto neizmjerno veće. I rekao bih čak i ljepše. Danas kao da se suvremene mode natječu u vulgarnosti i kao da ih određuju prostitutke. Ono što smo gledali u filmovima prije 10 godina, 20, kako su prikazivali da se oblaču prostitutke, mi danas vidimo da to predlažu kao modu, evo, ženama. Nečednost je protiv 9. zapovjedi, koja kaže ne poželi ženu bližnjega svoga. Znači, to važi za muškarca, ali ta se zapovjed primjenjuje i na ženu. Ako ona, dakle, ide za tim da izazove požudu i nije briga što će izazvati požudu, nego ide ciljano za tim, onda i ona spada pod ovu 9. zapovjed. Vanjština žene bi trebala oplemenjivati, uzlizati pogled muškarca, upućivati na unutarnju ljepotu i zadiviti bez da uvede u požudu. Mi kad gledamo gospine slike, onda vidimo da to nije izazovno u smislu da će iko pomisliti nešto nečisto ili da će mu se pobudi neka požuda. A vidimo da su se umjetnici tu trudili svojski da gospa stvarno bude lijepa i da je ona lijepa, ali evo, ta ljepota nije vezana niti sa erotikom, niti sa požudom. I jasno, drugi korak, izvedenica, možemo reći, sebeljublja, jest odbacivanje Božjeg nauma. Ja ću se zaustaviti na tri momenta kako se on očituje danas u braku i u odnosima muško-ženskima. Prvo, brkanje uloga ili lažna ravnopravnost koja
ukida različitost muško-žensko. Ta lažna ravnopravnost ide izravno protiv onog Božjeg nauma koji kaže muško i žensko stvori ih. Dakle, oni su različiti ne samo anatomski, nego su različiti psihološki, različiti su emocionalno, dakle, jednostavno su stvoreni različiti da se mogu, evo, međusobno dopunjavati i da u tome pronalaze, dakle, svoju sreću i ostvarenje. Krenulo je sa feminizmom koji se predstavio kao oslobođenje i koji je uveo rad žene izvan kuće. I vidimo posljedice da danas žena radi izvan kuće i u kući, dakle danas ima dvostruko opterećenje nego što je imala prije. I to se nije dogodilo te slučajno, nego to danas više nemaš mogućnost izbora, nego je praktički to nametnuto kao nužnost. Jer ako smo još u komunizmu imali takozvanu obiteljsku plaću, da s jednom plaćom možeš izdržavati cijelu obitelj, to danas nije moguće i onda žena radi isto kao i muškarac izvan kuće i djeca su onda prepuštena sebi. Zato oni uvode sad ove cjelodnevni boravak u školi do 5 sati. U Italiji već imaju vrtiće koji radu od 8 ujutro do 8 na večer. Jer jasno, tamo su udaljenosti veće u jednom Rimu, ti do posla putuješ sat i po, moraš se vratiti sat i po, parkirati i slično, ti si doma tek u 8 sati, znači dijete negdje mora biti i stavit ćeš ga u vrtić. I onda dijete vidiš sat vremena prije spavanja ili dva i to je sve što imaš od obiteljskog života. Tako da je feminizam se pokazao kao jedna prevara. I prevara ne samo za ženu, nego za cijelu obitelj. Danas se ta lažna ravnopravnost pretvorila u rodnu ideologiju koja želi ukinuti biološke razlike između muškaraca i žena. Rezultat je da onda više nema komplementarnosti i čarolije. Ne zna se više tko je muško i mi primjećujemo da su se muškarci sve više feminiziraju, postaju plačci, slabići i slično gube, dakle, svoja obilježja koje im je Bog dao. A s druge strane, ne zna se tko je žensko i vidimo da žene poprimaju sve više muške karakteristike, muške načine i postaju muškobanjaste. Oduzima se muževima zapovjednu moć koju im je Bog dao da budu glava obitelji, koju onda oni doživljavaju kao odbacivanje i prezir. Ja sam se susreo više puta sa situacijom da, evo, da u braku imaju odvojene račune, radu on i ona, ona može čak biti uspješnija nego on i više zarađivati, ali ona to onda iskoristi da njega stavi u podređeni položaj i onda je on ostao lišen svoga autoriteta, onoga da bude glava obitelji i on se tu osjeća kao potpuni promašaj. Paralelno ide oduzimanje ženama nježnosti, oduzimanje prije lišavanje dugih i prisnih razgovora, pa se onda žene osjećaju nevoljenima. A spolni odnosi koji se nude kao rješenje za sve ih ostavljaju praznima i vrlo često bez fizičkog užitka. Danas kad se sva pažnja fokusirala na spolne odnose, nikad više nismo imali rasprostranjenu, dakle, jednostavno frigidnost, to jest manjak doživljavanja orgazma od strane žena u braku i izvan braka. Jer jasno da nije normalno da se bračni odnos svede samo na spolni čin. Kod razvedenih se pomutnja rodova najviše vidi na djeci koja su ostala sama sa majkom, vidi se da im nedostaje autoritet oca, pa su ostali bez stege i naučili se manipulirati emocijama. Osim ovih brkanja uloga i preko lažne ravnopravnosti, imamo kastriranje ljubavi preko kontracepcije. Tu se iskrivljuje narav spolnog odnosa koji se živi reduktivno, jer se svodi spolni odnos samo na ovu fizičku dimenziju.
I to je nešto što jednostavno ne može usrećiti ne samo ženu, nego ne može usrećiti ni muškarca, jer se onda jedan i drugi u različitim situacijama osjećaju iskorišteni, da je jednostavno, dakle, sve svedeno samo na genitalni odnos. Mračni odnosi nisu vrijeme trgovanja ili iživljavanja. Znači, to, evo, ja večeras ćemo imati odnos, ali znaš, treba mi to i to, pa ćemo se onda dogovoriti, prebiti to preko toga, ili ako se on njoj nešto zamjeri, onda ćeš naći bezbroj izlika, izgovora da se nema bračni odnos. A s druge strane vidimo, dakle, da isto tako glavni motiv za bračni odnos ne može biti požuda. Znači, i to je ono što je svima bi trebalo biti jasno, nego treba biti ljubav. Prema tome, ako i nagon mora biti prisutan, dakle, ne može on imati glavnu riječ, nego, dakle, on mora biti ugrađen u jedan cjelokupni odnos. Dakle, bračni odnosi moraju biti darivanje i sjedinjenje koje uključuje i askezu, odnosno odricanje prema potrebi, zdravstvenoj ili duhovnoj. Da su spremni živjeti i taj povremeni celibat. Prema tome, celibat nije nešto što žive samo Bogu posvećene osobe u svećeništvu ili redovništvu, nego je celibat nešto na što smo pozvani svi. Dakle, konkretno u braku je neminovno da će biti potrebno radi zdravlja, radi, dakle, puta, radi odsutnosti, što netko radi u inozemstvu i slično, bit će potrebno da se nemaju bračni odnosi neko vrijeme. I dakle, i to treba oplemeniti, tome treba dati jedno pozitivno značenje, kao što, evo, vidimo da nije isto da li ti postiš i to prikazuješ Bogu kao jedan čin ljubavi, ili ti gladuješ zato što želiš smršaviti. Znači, važno je motivacija što stoji u pozadini toga. I treće što imamo gdje se vidi odbacivanje Božjeg nauma jest uvreda Bogu. Jer se tu na neki način Bogu poručuje preko, dakle, zakazivanja u plodnosti, preko odbacivanja plodnosti braka, Bogu se poručuje da ja znam bolje od tebe što je meni potrebno. Ne vjeruje se, pokazuje se nevjera u providnost, pokazuje se, dakle, nepovjerenje. Jer ono što ti možeš tražiti od mene, to je za mene štetno, ja znam bolje nego ti. I u konačnici pokazuje se ne ljubav, jer se poručuje Bogu, mogu bez tebe, ti mi ne trebaš. Evo, zato je ta otvorenost u životu, možemo reći, kad se pretvori u svoju suprotnost, kad se pretvori u zatvorenost prema životu, to nije bez teških posljedica za naš odnos s Bogom. Dakle, to označava odnos, ugrozi odnose između muža i žene, ali ugrozi odnose između duše i Boga. I to je nešto što je neminovno. Drugi dio izlaganja jest svetost. Znači, ako možemo imati ono sebeljublje koje nas dovede do pobune protiv Boga, imamo, dakle, ljubav prema Bogu koja nas može dovesti do prezira samog sebe. Dakle, tu je ljubav prema Bogu koja bi trebala biti glavni pokretač. I to ne apstraktno, nego u odnosu muža i žene, u braku. Svetost bi trebala biti glavni cilj braka, a koji je cilj današnjih brakova? Zašto se ljudi uopće vjenčaju u crkvama? Meni danas za većinu brakova uopće to nije jasno. Mislim, jasno mi je da u biti imaju krive pobude i da bi najbolje bilo i reći, evo, nemoj se još vjenča, živi u grijehu, ili tako ti taj sakramenat ništa ne znači, samo će te, dakle, staviti veću odgovornost i veće obaveze, prema tome, dakle, nastavi živjeti, evo, tako kako živiš poganski, i ako se obratiš, onda mi se javi. To bi bilo rješenje. Ali kako vidimo, svi mi imamo obzire, svi se trudimo biti politički korektni, pa tako i svećenici i župnici, jer inače će biti pritisak
roditelja tih parova, bit će pritisak samih parova, bit će pritisak onda na biskupa, pa onda preko biskupa na župnika, pa onda, evo, zašto bi on sebi stvara probleme u životu? Zna se dogodi da se ljudi oženu, pa im onda je neko iz okoline reče, pa nemoj sad ići odmah na to da imaš djecu. Zabavlja se prva, makar prvih nekoliko godina. Evo, zabavlja se. Šta su radili do tada? To se isto zove zabavljanje, ne hodanje, nego to je zabavljanje. Zašto onda ulaze u brak? Možda je motiv poklapanje materijalnih interesa. Jer evo, uštedit će tako novce, podijelit će troškove, podijelit će terete, osamostalit će se od svojih roditelja i onda evo tu pronađu jedan zajednički interes. I neki moderni sociolozi kažu, evo, da je brak ništa drugo nego jedna kalkulacija interesa i kad se interesi poklope, kad vidu jedno i drugo da su profitiraju iz te veze, da onda ima smisla brak. A čim jedno počne gubit u toj vezi, ima pravo na razvod braka. Evo, nažalost, imamo takvih slučajeva. Evo, i nedavno se dogodilo da žena je nekoliko godina bila bolesna od raka i onda je preminula. Muž je nas pustio nakon, evo, godinu i pol dana bolesti, jer on je još mlad, ima svoje potrebe. I vjenča se, to je civilno se oženija za drugu, a žena je umrla. Imam i drugi primjer kad je, evo, muž skakao s broda na jednom našem otoku i ostao paraliziran od glave, cijelo tijelo je ostalo paralizirano. Žena je nakon mjesec dana vratila muža njegove materi i rekla, ja sam još mlada žena, imam 30 godina, ne mogu ja živjeti sa invalidom. I dakle, uzela čer i živjela za sebe. Muž je, dakle, ostao živjeti sa svojim roditeljima. Nakon godinu dana mi je došla majka od te mlade žene i rekla, pa znate, čer mi ide kod psihologa, ima nekih problema. Prošla je još jedna godina pa kaže, čim je izvršila samoubojstvo. I sad ja kao baka odgajam svoju unuku. Znači, neke stvari ne mogu ostati bez posljedica. Ne mora nas Bog izravno kazniti. Ali dakle, imamo u sebi savjest, savjest progovara i ako si ti se obvezao, dakle, pred Bogom da ćeš ostati u dobru i u zlu sa svojom ženom, to jest žena sa svojim mužom, onda nema povlačenja ako se sad nešto poremeti zdravstveno ili slično. Dakle, nego jednostavno, dakle, treba ići do kraja. I to je veličina čovjeka da može ljubiti jednom vjernom ljubavi, da se ne povlači, da je njegova ljubav, da ti može biti oslonac. Koliko kršćana zna uopće da je brak sakramenat? Sakramenat nije slučajno, zato što Bog pozna da je ljudska ljubav slaba. Kao što smo je grijeh oslabio cijelu našu narav, tako je oslabio i sposobnost ljubavi. I stoga nam Bog daje posebnu milost koja omogućuje da te nedostatke nadiđemo i da idemo preko naših snaga nasljedujući Krista. Na tome, ljudski ne možeš, ali dakle, vjeruješ u Boga, vjeruješ da ti je dao sakramenat i onda dakle, s njegovom pomoću možeš. I to je ono što vrijedi za svećenički red, znači celibat. Ne možeš živjeti gledano ljudski, svojim silama. Ali možeš živjeti ako, dakle, vjeruješ u Boga, znači, održavaš odnos s njim i kloniš te grešne prigoda. I onda će celibat, onda ćeš moći biti vjeran onome što si Bogu obećao. Prema tome, tu nema velike filozofije. Bog treba biti na prvom mjestu u braku i zato je važno duhovno sjedinjenje supružnika. To je ono što je danas postala nepoznanica. Jer kako vidimo, ljudi se sjedinjuju prije braka i u braku, dakle, postaju, radu na tome da postanu prijatelji, radu na tome da podijelu svoje snove, želje, ideale za život, povežu ih emocije, u braku i poveže i tijelo, ali dakle, što je sa njihovom
njihovim duhom? Da li su povezani na toj razini? Evo, to je nešto što je praktički danas zanemareno. Jer evo, ispada da svatko živi svoj odnos s Bogom na svoj način, ako uopće ima odnos s Bogom. Ali da su oni to stavili u listu prioriteta i da su odmah na početku veze znali da oni žele da im Bog bude na prvom mjestu, onda bi radili na tome da se zbliže na tom planu, da vide da li to može uspjeti ili ne može uspjeti. Da li će imati to najdublje moguće zajedništvo, dakle to duhovno zajedništvo. Da li će njihove duše tu biti srodne i bliske? Da li će biti solidarne? I tu onda imamo da se taj duhovno sjedinjenje supružnika hrani zajedničkom molitvom i osobnom molitvom, sakramentima i duhovnim povjeravanjima. Mi imamo, poznamo svećenike kao one kod koje možemo ići na ispovijed. Prije smo imali svećenike koji su bili duhovnici, posebno redovnici. Imamo svećenike sa duhovnu pratnju. Dakle, ali isto tako mi možemo imati i duhovna prijateljstva, kao što su, evo vidimo, da je bilo među svecima. Sveci su se međusobno poznavali, uglavnom tako je za vrijeme ovog katoličkog preporoda ili takozvane protureformacije, imali smo u jednom vremenu sijaset svetaca. Pa je u Rimu su bili na jednom mjestu sveti Ignacij Lojolski, sveti ovaj Filip Neri, onda sveti Ivan od Boga isto bio neko vrijeme tu, koliko mi je poznato, pa onda Karlo Boromejski. Dakle, sigurno ih je bilo desetak u isto vrijeme, na istom mjestu. A oni koji su bili dalje, za njih se znalo i njih se isto poznavalo. Dakle, to duhovna, ta bliskost, prijateljstvo je poticalo. Dakle, i ljudi su onda se oduševljavali za Krista. Kažu da je sveti Maksimilijan Kolbe u svome životu, iz tog svoga pregaranja, iz ljubavi prema Bogu, dakle, da je preko njega preko 1000 ljudi dobilo duhovni poziv i da se odazvalo i ostvarilo taj duhovni poziv. Sad zamislimo koliko jedna osoba koja izgara za Boga, koliko veliki trag može ostaviti iza sebe. A evo, kad se pitamo mi svećenici, koliko ja mogu reći da je preko mene Bog ljudi pozvao u duhovno zvanje. Imamo župa koji već godinama, ako ne desetljećima, nemaju niti jedno zvanje. Znači, tu je zakazao je svećenik, zakazali su vjernici koji zato ne mole, ali dakle, tu nema života i oni su osuđeni da nestanu. Zato u braku, dakle, muž i žena mogu, dakle, i pozvani su na to da budu duhovno sjedinjeni, da jedni drugima budu uporište, pomoć i snaga da idu, koračaju prema istom idealu i da se oduševljavaju za isti ideal. Takvi su, evo, bili u pravilu, naši stari su živjeli to jedno duhovno zajedništvo. I to vidimo da je danas malo bračnih parova proglašeni svetima, ali to ne znači da je njih manje u raju nego oni koji su proglašeni svetima. Dapače, daleko ih je više. Imamo rijetke iznimke kao roditelje majke Terezije ili neke druge za koje znamo, ali dakle, to je u pravilu bila garancija i osnova za svetost njihove djece. Ako su i, dakle, iz obitelji male Terezije njih koliko, 4-5 kćeri otišle u samostan, to je zato što su imali svete roditelje. Ako jedna Katarina Sijenska bila žena toliko jaka i toliko je imala veliku ljubav prema Bogu, da je na kraju ona mogla jednog slabića, papu koji je tada bio tamo pion francuskih interesa u Avignonu, uvjeriti da dođe u Rim i da krene u obnovu crkve, jedna žena je praktički tada bila stup koja je spasila cijelu crkvu, to možemo zahvaliti tome što je imala svete roditelje. Dakle, njeni roditelji su imali 25 djece, ona je bila 25. dijete.
ko bi se danas na to odvažio? Da su oni stali na petom djetetu, onda nikad ne bi došli do Svete Katarine Sijenske. Dakle, Bog ispisuje ovu duhovnu povijest preko naše nesebične ljubavi. Ljubavi koja ide do izgaranja. I između muža i žene bi trebalo biti natjecanje ne tko će nad kim vladat, nego tko će koga nadmašiti u svetosti. Dakle, tko će kome više služiti. A ne, dakle, tko će biti iznad koga. To bi trebalo biti zajednički hod kao u kontemplativnom samostanu gdje je sve podređeno Bogu kao jedinom cilju. To je cijeli život je tu uređen tako da se ide prema Bogu. Zato oni izvorni, koji drže izvorna pravila kao nereformirani Karmel, on, dakle, nema televiziju u samostanu. Nose, dakle, habit koji je težak 10 kila i ljeti i zimi. Spavaju na slamarici. Dakle, idu u sandalama zimi i ljeti, a u Španjolskom temperatura je, dakle, ljeti prelazi bez problema 40, a zimi ide ispod nule, posebno u sjevernim dijelovima, kao što je Avila. I evo, dakle, one to mogu živjeti, ne samo jesu se navikle, nego ili imaju, dakle, ono što ih pokreće u tome, da vidu da je smisao u tome, da to drži visoko njihovu ljubav, da ih to je ono što ih usmjerava i vodi prema cilju i zato se onda žrtvuju. Nije žrtva smisao sama sebi. Svetost za ogromnu većinu kršćana se sastoji ne u nekim posebnim velikim djelima. Posebna velika djela su rezervirana za rijetke pojedince. Niti se svetost za većinu kršćana sastoji u posebnim nekim izvanrednim milostima Božjima. Svetost se, kako je crkva definirala već prije 100 godina, sastoji za ogromnu većinu kršćana, znači 99% kršćana, mogli bi reći, sastoji se u savjesnom i revnom vršenju vlastitih dužnosti. Supruge, majke, kćeri, vjernice, građanke, gdje se nastoji ugraditi što više ljubavi prema Bogu i bližnjem. Zato one duhovnosti koje otuđuju od staleških dužnosti, mjesto da pospješuju te staleške dužnosti, mjesto da se čovjek nauči te prepoznavati u tim staleškim dužnostima na volju Božju, dakle, i tu, tu se davati do kraja, dakle, one duhovnosti koje izvlače ženu ili muža iz obitelji i udaljuju obitelj u ime duhovnosti, to nisu zdrave duhovnosti. Jer u konačnici ruše obitelj. Dakle, normalno da svak mora imati duhovni život, ali taj duhovni život se treba uklopiti, evo, u ritam obitelji. Ljubav prema Bogu na kraju vodi do prezira sebe. A to znači, pučki rečeno, pregoriti sebe iz ljubavi prema Bogu i bližnjima. A najnormalniji put i najbliži su mi, oni moji s kojima živim pod istim krovom. Dakle, to su tvoja obitelj, suprug i djeca. I ti si pozvana da umreš za njih, da se pregoriš za njih i da u njima gledaš Krista kojega služiš. To je slika sjemena koje mora umrijeti da bi donijelo plod. O tome govori Isus kad kaže da treba izgubiti svoj život i ako ga netko želi slijediti, neka uzme svoj križ. Uzmi, evo, prigrli svoje staleške dužnosti, prigrli svoje najbliže, to su ti članovi tvoje obitelji, i izgori za njih. Na vjenčanju vas svećenik nije pitao što osjećate u tom trenutku. Da li osjećaš, evo, mjehuriće u stomaku ili šta ja znam gdje, ili da li osjećaš neku sa posebnu ganutost, zaljubljenost i slično, nego te pita jednostavno što hoćete od crkve Božje. Pitate što hoćeš od crkve Božje. I pita onda hoćeš li ljubiti u dobru i zlu, zdravlju i bolesti i slično. Znači, tu se apelira na volju, dakle, da je čovjek svjestan u što se upušta, dakle, na razum, da je spoznao
koji su ciljevi braka i kojim se putem želi ići, i na volju koja jednostavno to pretače u odluku koja je doživotna i neraskidiva. Ljubav je stoga prvotno čin volje. I zato se ne može reći, dakle, pa ja prema svome mužu ne osjećam ništa. Pa okej. Možeš ne osjećati ništa, možeš i prema Bogu ne osjećati ništa, možeš prema djetetu kad te probudi usred noći ne osjećati ništa, ali to ne znači da ga ne voliš. Dakle, ako ti hoćeš ljubiti Boga, onda ga ljubiš i u suhoći, da pa će on ti to najviše vrednuje, tada to je najveća zasluga, a ljubi, on, nesumljivo je da ustaješ po noći zato jer dijete ljubiš, ljubiš ga voljno, ne osjećaš to u tom trenutku i također isto tako prema mužu. Trebaš imati htjenje da ćeš ga ljubiti. Unatoč svega, unatoč vlastitih slabosti i unatoč njegovih slabosti. I to je ono zašto Bog će te pitati. Neće te pita šta si osjećala, nego će te pitati gdje je bila tvoja volja, što si činila sa svojom voljom. Osjećaj je poželjan, ali je osjećaj drugotan. I kad je osjećaj prisutan, dakle, iskoristimo ga da nam pomogne, ali kad ga nema, prvo se upitajmo jesmo li mi to uzrokovali svojim ponašanjem, svojim otuđivanjem, šta ja znam, svojim serijama ili ljubavnim romanima, ili je, dakle, to jednostavno Bog propustio kao jednu kušnju da možda ne idolatriziram svoga muža ili da jednostavno realnije shvatim život i brak. Ili da se ja osobno naučim poniznosti. Iz ljubavi kao voljne odluke proizlazi vjernost i nerazriješivost. Zato su naši stari govorili uprti do smrti. Znači, kad si jednom preuzeo tu obavezu, kad se jednom odlučila, nema gledat unazad. Ja se uvijek imam gdje vratiti. Moji će me roditelji primiti ili što ja znam, ili imam, ostavit će mi neki stan sa strane i slično. Nego je, dakle, to odluka neraskidiva. Koliko je katolika danas toga svjesno i želi se toga pridržavati? Nažalost, većina uvijek imaju neku rezervnu opciju. Pregaranje sebe iz ljubavi prema Bogu znači i živjeti prvu zapovijed koja je dana ljudima i koja nije nikad opozvana. Ona je ponovljena više puta i glasi plodite se i množite i zemlju napućite. Ta je zapovijed dana na prvim stranicama Biblije tek kad je Bog stvorio čovjeka. Ponovljena je nakon potopa, dakle, i nije nikad opoznana. Znači, prije, dok je čovjek još bio blizak Bogu, Bogu nije dao 10 zapovijedi, jer je znao da čovjek može to sam spoznati. Kad je čovjek se toliko iskvario da nije više mogao prepoznati ni ono što mu je upisano u naravi, onda mu je Bog dao 10 zapovijedi. Jedinu zapovijed koju je imao bilo je to, dakle, plodite se i množite, napućite zemlju. Mi zemlju nismo napućili. Ovo što nam pričaju, to su bajke. Zemlja sad sa trenutnim obradivim površinama i tehnološkim sredstvima bez problema može nahraniti 30 milijardi ljudi. A plus toga, ako oni kažu da idu na svemir, u svemir, na mjesec, na Mars i slično, pa možemo mi napući cijeli svemir, dakle, gdje nam je granica prema tome. Prostora ima, resursa ima, ali nema volje. Mi danas imamo duboko nepravedno društvo gdje, evo, 34 najbogatija čovjeka posjeduju koliko, dakle, pola čovječanstva. To je ono što bi mi morali rješavati, a ne, dakle, nametati osjećaje krivice obiteljima koji žive po kršćanskim, po Božjim zakonima. Biti sustvaratelji je najviše što čovjek može učiniti na ovoj zemlji. Reći ćete, vremena su se promijenila, vlada protuobiteljsko ozračje i diskriminacija. Znam to ja, znate vi, to zna i Bog. A opet nije promijenio svoje zapovjedi. I tko sam onda ja da to mijenjam? To ne može promijeniti niko. Ni sama sinoda, niti papa, niti kardinali skupa s papom. Ono što je zapisano u objavi, u Svetom pismu, to je nepromjenjivo. Ono što se može se samo produbljivati određene istine vjere ili morala, ali se ne može mijenjati. Ne može ih se ukidati kako se nama sviđa. A mi mislimo sve to sad stvar dogovora. Nema stvar dogovora. Dakle, mi imamo obavezu u prvom redu prema Bogu, a onda, dakle, prema crkvenim ljudima,
prema, dakle, drugim vjernicima, prema kardinalima i prema papu. Baš radi toga, živjeti ovu zapovijed prvu ima posebnu zaslužnu vrijednost i postaje navještaj koji pokazuje da je Bog nepobjediv i da s njime možemo nadići sve prepreke. Zato je važno da mi obnovimo vjeru. I mi imamo danas puno primjera ljudi koji su pustili Bogu da planiraju koliko će djece imati u braku i vidimo da su bili blagoslovljeni i materijalno, dakle, i odgojem djece i na razne druge načine. Dakle, pustimo Bogu da se proslavi, zato je potrebno samo iskazati pouzdanje i dati mu povjerenje. Pusti da on vodi, zna bolje nego ja. Ne želi me ubiti sad s djecom. Dakle, daće me onoliko koliko mogu nositi. Pravi brak u kojem se živi naravna i nadnaravna ljubav je predokus raja. No kako smo slabi ljudi i grešnici, brak je također i čistilište. A bolje odraditi čistilište na zemlji nego li gore. I to je ono što vidimo da mi podcjenjujemo težinu patnje u čistilištu. Te patnje itekako mogu biti velike. Zato odradimo to koliko je moguće na zemlji. Posvećujte se uzajamno iz ljubavi, ali budite u tome realni. Kako kaže Pavao, znajte i podnositi jedni druge. Evo, to da moraš podnositi onoga koga najviše voliš. Dakle, to je ono što je moraš uračunati, to je normalno. Kao što čovjek mora sebe podnositi, nekad podnositi je teško, me podnosi sebe sa svojim slabostima i glupostima, tako moraš se naučiti podnositi drugog. Često se supružnici trude promijeniti drugoga misleći da će tako biti riješeni svi problemi. I onda se njih dvoje bore kao da su u ringu. Tko će koga pobijediti? Dakle, imamo runde, pa ko je ko pobijedio u jednoj rundi, ko u drugoj, zbrajamo onda poene i onda na kraju, jasno, izmore se toliko da na kraju se proglasi jednog pobjednika, a dakle drugoga poraženog. Drugi se može pokoriti, ali to ne znači da se i promijenio. Treba tražiti Božju volju za svoj brak, a ne forsirati svoje promjenjive nazore i ideje. Kad pobjedi žena, što je sve češći slučaj, muškarac se osjeća promašeno jer je lišen svoje prirodne uloge, da bude glava obitelji. A pred Bogom mu ostaje zapovjedna odgovornost. Bog je, će od njega tražiti raport za tu obitelj, kako je on rukovodio toj obitelji i tako kako je tražio od Adama, dakle, tako će tražiti i od bilo kojeg oženjenog muškarca. Paradoks je da se poraženi osjeća frustrirano kao gubitnik, a pobjednik takozvani je nezadovoljan jer mu je drugi odjednom postao nezanimljiv. Najučinkovitiji način je da mijenjamo ne drugoga, nego da mijenjamo sebe, jer primjeri osvajaju i oduševljavaju. A ako i ne promijene drugoga, Bog to vidi i to nam uračunava u ljubav i u svetost. Konkretni način kako pomoći jednom drugom je bratska opomena u ljubavi. To pomaže da, kad su ljudi otvoreni istini Božoj, da se onda mogu primiti od drugoga, kad je to izrečeno u ljubavi, mogu primiti opomenu i mogu se onda preko toga mijenjati. Pomaganje u tome jest ono da onda brže i ubrzanije hodamo ka konačnom cilju, to jest ka svetosti. Hvala na pozornosti.